Dobar večer, poštovani gledatelji, ja sam Nina Kljenak. Pratite Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Na politički stol pala je konkretna ponuda. Milanović Petrovu ponudio premijersko mjesto. U međuvremenu ne biraju se riječi. Oštre reakcije na izjavu da koalicija Hrvatska raste neće surađivati s fašistima i rasistima iz HDZ-ove koalicije. Karamarko kaže, možda je Milanović na čelu kriminalne organizacije. A u nastavku Dnevnika evo što još izdvajamo. Hrvatska narodna banka, BDP, raste 1,7%, ali još je rano reći je li Hrvatska stvarno izašla iz recesije. 3 mjeseca izbjegličke krize u Hrvatskoj, kroz zemlju prošlo pola milijuna ljudi u potrazi za boljim životom. Zagrebački svećenik platio plakat na kojem stoji da su uzroci pedofilije. Horoskop, tarot, egipatska mitologija pa čak i komunizam. Plakat izazvao žestoke reakcije. Tko pokušava spriječiti rad Ubera u Hrvatskoj i zašto ih zaustavlja carinska inspekcija? Blogeru koji u saudijskom zatvoru odslužuje jednu od najokrutnijih kazni zbog navodnog vrijeđanja islama na internetskom forumu, dodijeljena je najviša nagrada Europskog parlamenta za ljudska prava. Batine pa mrkve, igra se predsjednik SDP-a s Mostom. Jučer ga je optužio da je Mostobran povratku kriminalne organizacije na vlast, a danas nudi Boži Petrovu mjesto premijera. Predsjednik HDZ-a pun je optimizma. Počinju razgovori s Mostom o formiranju vlade. I naravno da sam optimist. Kako ne bi bio optimist? Čelni ljudi buduće vlade nisu usuglašeni, ali retorika s Mostom jest. Zajednička meta Milanović. Da, mislim, to je njegov stil. Jedan, rekao bih, nekulturan, prostački. HDZ, kriminalna organizacija. Neprihvatljiva je način komuniciranja gdje se nekoga naziva fašistima, gdje se nekoga unaprijed optužuje kriminalcima. A prikazuje se humanistom, prikazuje se intelektualcom, nervozni gubitnik, ništa drugo. Najveći dobitak za Hrvatsku bit će njegov odlazak, eto. U našoj režiji i režiji naših partnera, nadam se skoro. Bog, bog. No Milanović se još nije predao. Ja sam prvi. Ovo postaje ne Most, nego Mostobran za povratak kriminalne organizacije u vlast. Kako su mu iz Mosta prigovorili za stil, danas ga je upakirao u znatno umjereniji dopis. Nudi Boži Petrovu mjesto premijera. U obraćanju javnosti 15. prosinca izrekao sam stav da uvjet naše suradnje s Mostom nije mjesto mandatara. Isto tako izrazio sam spremnost razgovora o Boži Petrovu, čelniku Mosta, kao budućem mandataru. Otvoren je za suradnju i sa svim drugim strankama i izabranim saborskim zastupnicima uz uvjete koje je iznio u javnosti. Zaključuje Milanović pokazujući da i on može biti implicitan, kao i HDZ kad je odbio tripartitnu vladu, piše u dopisu. U odgovoru Mosta ipak traže nedvosmisleno prihvaćanje nestranačkog premijera i trojne vlade. Ili barem nek prepišu od HDZ-a, onda možemo razgovarati, rekao je glasnogovornik Mosta. Za nas stvari nisu završene, ali mi definitivno nećemo dopustiti odugovlačenje. Mjesto premijera možda će biti najteže usuglasiti. Po Karamarku bitno je da nakon dogovora nitko nema grč u želucu. Hoćete li onda imati grč u želucu ukoliko kao naša stranka ne budete imali premijersko kandidat? Mi ćemo nastaviti da to tako bude, bez obzira na izjave kolega. Mislim da smo dali jasno izjave svih ovih 5 tjedana što mislimo o tim prijedlozima. U HDZ-u je napeto kao u izbornoj noći. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. I to šarenilo budućeg vlade, bilo lijeve, bilo desno. U međuvremenu stigla i reakcija iz Mosta. Traže da SDP pristane na tripartitnu vladu, a Petrov ne priznaje Milanovićev dopis, već zahtjeva stav SDP-ovog glavnog odbora. A optimizam vlada u HNB-u. Guverner Boris Vučić iznio je svoje procjene za novu godinu. Smatra da stiže veći rast, jeftine kune i ne tako bolni rezovi. Na tradicionalnom briefingu za novinare bio i naš Ivan Hrstić. Ivane, ima li doista guverner Vučić razloga biti optimističan?
Nina, to je naravno suzdržani optimizam. Ono što je on naglasio više puta da je ovo doista rast koji je ispod razina koje je Hrvatskoj u ovom trenutku potreban. Čak što više, on je naglasio da je Hrvatska tehnički izišla iz recesije. No, to ne znači nužno da je doista izišla iz recesije, jer zato su potrebni pokazatelji kroz nešto dulje razdoblje i mnogo sadržajnije od ovih osnovnih da je dva kvartala za redom došlo do pozitivnog pomaka na bolje. Iznenađujuće bio doista rast u trećem kvartalu, to je bilo neočekivano za sve, a kaže da će i u četvrtom kvartalu biti vrlo dobrih 2,3%, što znači da se sindikatima u javnim službama smiješi onih obećanih 60% povišice koje se aktiviraju sporazumom potpisanim još u doba Ive Sanadera. Jednako suzdržani u optimizmu bili su jutros i u Erste banci, koji su također predstavili svoje procjene. Oni naime predviđaju da će iduće godine, za razliku od HNB-a koji kaže 1,8%, rast biti između 1 i 1,5%. Poslušajmo ih što su govorili. Rast BDP-a ubrzava, što je dobro, međutim projekcija rasta BDP-a za 2016. godinu treba naglasiti još uvijek ispod većine zemalja usporedivih u centralnoj i istočnoj Europi, a javni dug, iako usporedno, i dalje nastavlja rast. Za taj rast su uglavnom presudni bili vanjski faktori, odnosno posljedica su rasta u Europskoj uniji, što uključuje i odličnu turističku sezonu, na smanjivanje porezne presije na dohodak, niska inflacija i pad cijena energenata, donijeli su zamah osobne potrošnje. Ono što u svakom slučaju veseli je jedna stabilizacija investicijske aktivnosti, koja, vjerujemo, idućoj godini može dati zamah da ipak taj rast bude u nešto većoj mjeri generiran domaćim snagama, a nešto manje ovisan o zapravo događanjima u inozemstvu. Hoće li se s novom vladom zaustaviti neobjavljeni rat između vlade i bankara? Hoće li bankari, unatoč nedavnoj najavi, ipak nastaviti kreditirati državu? Mi nemamo nikakav rat između bankama i vlade. Mi smo konstruktivni, uvijek smo spremni za razgovor. Jako pozdravljamo te blagi oporav koje sad vidimo. Naravno ćemo isto raditi za državom. To što mi vidimo i što sam rekao malo prije, nama je važno da se radi puno odlučnije na konsolidacije državnog proračuna, u čemu mi sad vidimo najveći rizik. Uz ovako nizak rast ostaje takozvani efekt snježne grude. I dalje je prevelika razlika između rasta BDP-a i prosječne kamatne stope na javni dug. Kako bi se zaustavio rast javnog duga zbog ove razlike u projiciranoj stopi, sada očekivano našoj stopi rasta BDP-a i prosječne kamatne stope hrvatskog duga, suficit primarni bi trebao biti oko 1% BDP-a. Što se tiče javnog privida o teškom sastavljanju vlade, bankari nisu zabrinuti i vjeruju da je to sve u okvirima uobičajenog. Nismo zabrinuti oko toga. Ja mislim, ako imamo u proljeći ili u nove godine relativno brzo jedno stabilna vlada, nama to bilo bi najvažnije da se to formira čim prije. Ako to bude i ako vlada počne odmah raditi, ja mislim tada smo pozitivni da možemo i oporavak produžiti i nastaviti u 16. godini. Dakle, ono što je ključno da se doista nova vlada što prije prihvati onoga što je u ovom trenutku presudno, a to je kročenje javnog duga, smanjivanje deficita proračuna i da se što više smanje troškovi ove države. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Bio je ovo kolega Ivan Hrstić koji se javio ispred Hrvatske narodne banke u Zagrebu. Nogometni menadžer Mario Mamić trebao bi izaći na slobodu. Zagrebački županijski sud odbio je USKOK-ovu žalbu i potvrdio da se Mario Mamić može braniti sa slobode uz jamčevinu, nekretnini i novcu ukupne vrijednosti 5 milijuna kuna. Nakon upisa založnog prava na ponuđenu nekretninu vrijednu preko 4,5 milijuna kuna te uplate ostatka u gotovini, pred sutkinjom istrage obećat će da će se na slobodi pridržavati određenih mjera opreza, među kojima je i zabrana kontaktiranja sa svjedocima. O sudbini njegovog brata Zdravka Mamića odluka se očekuje najranije u petak. Ostanite s nama jer u nastavku donosimo. Europski parlament dodijelio je nagradu za slobodu misli aktivistu koji odslužuje 10-godišnju zatvorsku kaznu u Saudijskoj Arabiji.
Prošla su točno 3 mjeseca od početka izbjegličke krize u Hrvatskoj. Kroz Hrvatsku je do sad prošlo više od 500 000 izbjeglica, a kraj humanitarne katastrofe koja trese Evropu se ne nazire. Kronologiju dolaska ljudi koji bježe pred ratom i neimaštinom pripremila je Katarina Brečić. Mađarske vlasti odlučile su zatvoriti granicu sa Srbijom, pa su izbjeglice preko polja u Hrvatsku stigle rano ujutro 16. rujna. U našim zemljama je rat, ubijanje, bombardira se sve. Ne možemo tamo ostati. Naše obitelji su posvuda, mi smo posvuda. Hrvatske vlasti tjednima su uvjeravale javnost da izbjeglice Hrvatska ne zanima, ali kada su ipak stigle, poručuju da su spremni. Hrvatska, kao što je rečeno, izdržati prvi udar, to znači val, to brojka vam mogu kazati, znači negdje do 1500 ljudi u jednome danu. 6000 izbjeglica stiglo je u prva 24 sata i pokazalo se da Hrvatska nije spremna. Satima su tisuće čekale vlakove i autobuse u tovarniku. 7 dana sam bez sna, odmora, bez tuša. Ne osjećam se kao čovjek, da barem nisam krenuo iz svoje zemlje, bolje bi bilo da sam tamo poginuo. Prihvatni centri nisu bili dovoljni. 3 dana kasnije hrvatska vlada odlučila se za plan B. Nećemo sprečavati da ulaze, ali to isto tako nećemo sprečavati ni te izlaze. Plan B značio je slanje izbjeglica u Mađarsku autobusima, ali i vlakom. No onaj prvi 20 je dana ostao zarobljen u Mađarskoj jer su na njemu bili naoružani hrvatski policajci. Istodobno mađarske vlasti odlučuju se na gradnju žičane ograde. Bez obzira na to, granica je otvorena, a sustav koji organizira država 5. dana krize počeo funkcionirati. Otvoren je kamp u Opatovcu koji istovremeno prima 5000 ljudi. Kroz zemlju svakoga dana prolazi od 5 do 10 tisuća osoba, a hrvatske vlasti optužuju srpske da namjerno ljude ne šalju u Mađarsku. Stoga Hrvatska zabranjuje promet svim vozilima sa srpskim tablicama na Bajakovu. Što bi se reklo u onom vicu, šare malo, brate. Šare malo. Točno mjesec dana od početka izbjegličke krize u Hrvatskoj, Mađarska zatvara granice. Vlada je pripremila i plan C. Izbjeglice su preusmjerene prema Sloveniji. No Slovenija optužuje Hrvatsku da nenajavljeno šalje prevelik broj ljudi. Da bi se osigurala od ilegalnih prijelaza, i Slovenija podiže žičanu ogradu. Ipak sa Slovencima kao i Srbima pada dogovor. Direktno se vlakom iz Šida izbjeglice prevoze u novi zimski kamp u Slavonskom Brodu, a otamo u Dobovu. 3 mjeseca od početka izbjegličkog vala, broj dnevnih dolazaka prepolovio se, no kriza i dalje traje. Katarina Brečić, N1. Vraćamo se na temu dana, donosimo uživo prvu usmenu reakciju Mosta. Karamarko je rekao da je pozitivno odgovorio na oba naša zahtjeva. Očekujemo da isto gospodin Milanović kaže do petka kada počinjemo razgovore i onda nema nikakvih problema, nikad nismo bili bliže ovoj trojnoj vladi. Ako se do petka dogovorite kandidat za premijer. Mi cijelo vrijeme govorimo da konsenzusom se treba dogovoriti mandatar, trebaju ga dogovoriti 3 strane. Mislimo da bi bilo najbolje da to bude nestranački čovjek, a ako se slože, znači HDZ i SDP, odnosno Domoljubna koalicija i Hrvatska raste, ne bježimo ni od te odgovornosti. Pregovori traju jako dugo, dakle 22. predsjednica saziva taj 4. krug, izvjesno je da bi tu moglo i presuditi u nekim stvarima, jer izvjesno nakon svih ovih mjesec dana da ćete uspjeti 3 dana dogovoriti. Pa mi nemamo nikakvih problema s dogovorom, nije do nas, znači mi smo se spremni dogovarati i razgovarati, vidjet ćemo, znači u petak mi započinjemo razgovore s Domoljubnom koalicijom, ako ova i treća strana uđe, rekla je Domoljubna koalicija da su oni spremni surađivati, ako kaže i Hrvatska raste, odnosno SDP, ne vidimo problema da se dogovorimo. Ako ništa ne dogovorite, je li i vi podržavate ideju prijevremenih izbora? Pa mi ćemo učiniti sve da do tih novih izbora ne dođe. Mi nudimo jedinih rješenja za izlaz iz ove situacije. Pokazalo se sada konačno da ono što smo cijelo vrijeme govorili da je realno i ostvarivo, evo sad to govore znači obojica čelnika dviju najvećih koalicija, tako da mislimo da smo blizu dogovora. Ali danas je Karamarko također vrlo oštro odgovorio Milanoviću. Mislim pa da je moguće sada to... Pa juče su pale teške riječi, ali danas je gospodin Milanović povukao ručnu. A što ako bude još takvih teških riječi?
Pa ako bude, mislim, ne mogu ja pretpostavljati kako će se oni ponašati. Današnje pismo gospodina Milanovića ide u smjeru da prihvaća suradnju i da je spreman, znači, da bude nestranački mandatar. Jel vi očekujete sad brzo da bi ta tripartitna vlada mogla zaživjeti? Kad otprilike? Pa, rekao... Da je već lagano dosta sve. Pa dobro, nije, ja kažem da nije do mosta, znači mi se pokušavamo dogovoriti, nismo upućivali nikakve teške riječi, bili smo jako mirni, staloženi, pristojni prema svima, a evo, to je stvar ovih dviju velikih koalicija i njihovih partnera. Jeste, kako u mostu opravdavate... Ovo, ajmo reći, pristajanje SDP-a na ove uvjete? Ne, nismo čuli još reakciju, ali oni su rekli da su spremni na suradnju i da su pozitivno odgovorili na oba naša uvjeta. Kako opravdavate ponašanje Mosta prema biračima koji su sad već nestrpljivi? Kako, Mosta, kako mislite da, Mosta? Znači da to sve toliko dugo traje. Pa nije u Mostu problem, mi nudimo rješenje, cijelo vrijeme nisu željeli sjesti za stol, onda su sjeli za stol i sad su konačno rekli da pristaju na ove sve uvjete. Znači nije problem bio u Mostu cijelo vrijeme. Je li vas možda strah reakcije birača koji su realno tražili neku treću opciju, među vama sad ispada da ste i s HDZ-om i SDP-om, ako dođe do prijevremenih izbora, da bi vam se to moglo obiti u glavu u smislu manjeg broja mandata? Ne, mi nismo s nikim, mi se zalažemo za reforme, za provedbu reformi smatramo da je najbolja trojna vlada. Nismo mi nikakvi prijatelji s nekim. Znači mi želimo surađivati u provođenju reformi s bilo kim, bez obzira kako teške riječi pale ili prema članovima te vlade ili prema nama osobno. Ali još jedno pitanje, svjedoci smo da u Europi vlade stručnjaka su jako kratko trajale. Pa nije, znači, nije baš to tako. Pa godinu, dvije dana maksimum. Pa nije to, imate primjere gdje su i duže trajale, a imate primjere gdje su kraće trajale, imate primjera puno gdje su bile jako uspješne, a imate primjera gdje su bile neuspješne. Koliko dajete rok ove vlade? Imali MOST svog kandidata za... Imamo, znači, kandidate, ali rekao sam da ćemo to u razgovorima jer smatramo da se to treba dogovoriti konsenzusom. Okay. Hvala. Hvala. Jel dolazi možda Jabuka TV ili nešto? Evo, čuli smo uživo glasnogovornika Mosta i čini se da Most ne odustaje od tripartitne vlade. A kao što smo čuli prije, prošla su točno 3 mjeseca od početka izbjegličke krize u Hrvatskoj. A kako je stanje danas u izbjegličkom kampu u Slavonskom Brodu, provjerila je Vanja Kranic. Strah je jači od zime, strah od takozvane islamske države, strah od Talibana. Obitelji s malom djecom, trudnice s vrećicama i torbama i dalje stižu u Europu. Rat je, ljude ubijaju bez pitanja, strah nas je. Taliban. Moja sestra je ubijena. Talibani su nam upali u kuću i pobili mnogo naše rodbine. Zato bježimo. Od kad je Turska uvela strože kontrole na svojim granicama, a Makedonija zaustavlja ekonomske migrante, broj ulazaka u Hrvatsku s rekordnih 8 do 9 tisuća izbjeglica dnevno pao je na prosječnih 3 do 4 tisuće. U Slavonski Brod uobičajeno stižu vlakom iz Šida, zadržavaju se prosječno 2 do 3 sata. Migranti se ne zadržavaju duže od onog vremena koliko je potrebno da se izvrši registracija, nakon što im se, znači, također dodijeli potrebna potpora u odjeći, hrani ili eventualno zdravstvena skrb ili i druga potpora, oni nastavljaju svoje putovanje ka Sloveniji. Izbjeglički val krenuo je prije 3 mjeseca kroz Tovarnik, zatim se preselio u Opatovac koji je sada zatvoren, ali ne i potpuno razmontiran, te je sada usmjeren isključivo na Slavonski Brod. U 92 dana krize kroz Hrvatsku je prošlo 509 tisuća ljudi. Ovaj zimski kamp u Slavonskom Brodu otvoren je 3. studenog i od tada je prema MUP-ovim podacima kroz njega prošlo zapravo najviše muškaraca, čak više od 105 tisuća, više od 41 tisuće žene i više od 48 tisuća djece. Od toga je zapravo najviše Sirijaca, čak više od 83 tisuće. Slijede Afganistanci, zatim Iračani, a više od 11,5 tisuća je oni koji su kroz Hrvatsku prošli iz drugih zemalja. Hrvatska na izbjegličku krizu, kažu u MUP-u, i dalje troši prosječno 2 milijuna kuna dnevno i za to refundaciju treba dobiti od Europske unije. A u Slavonskom Brodu dnevno je od 250 do 300 volontera različitih udruga, a oni Crvenog križa proveli su preko 112 tisuća volonterskih sati na terenu. Pritom su podijelili oko 580 tona hrane i 480 tisuća litara vode. Zaliha, kažu, ima dovoljno. Služba traženja je spojila više od 1000 obitelji, dok je ekipa koja radi psihosocijalnu potporu, brigu o ranjivim skupinama, imala više od 77 tisuća slučajeva. Liječnici su intervenirali 20 tisuća i 640 puta.
Najčešće se saniraju žuljevi i respiratorne tegobe. Dogodio se jedan smrtni slučaj i rođena je jedna beba. Iako mnogi traže liječničku pomoć, svima se žuri dalje na put. Pripremamo i za put, ako su rane, obradimo rane, jel, u pitanju, ali žuljevi, već vam su neki žuljevi, ali ono, kažem još jednom, znači samo jednu osnovnu medicinsku pomoć. Dok je Europska unija Hrvatsku opomenula jer nije u europski sustav unosila otiske prstiju koje izbjeglice daju pri registraciji, jer je, kako je objasnio ministar Ostojić, time htjela spriječiti da Hrvatska postane hotspot, izvorni problem se ne rješava, ratovi i dalje bjesne. Vanja Kranic, N1, Slavonski Brod. A u 20 sati pogledajte specijalnu emisiju posvećenu izbjegličkoj krizi. U emisiji gledajte posebne izvještaje naših reportera iz izbjegličkih kampova. Gost Tihomira Ladišića u studiju N1 bit će Ranko Ostojić, ministar unutarnjih poslova. U Zagrebu je osvanuo sporan jumbo plakat u privatnom aranžmanu velečasnog Ivice Berdika. Na plakatu se simbolično objašnjavaju uzroci pedofilije, a to su, smatra velečasni, između ostaloga i horoskop, tarot, pa čak i komunizam. Inače, autor plakata u župu je došao na mjesto svećenika optuženog i osuđenog upravo za pedofiliju. Komunizam, horoskop, hipi pokret, egipatska mitologija, sve su to posvećeniku iz Botnica vjerovanja koja uzrokuju pojavu pedofilije. Ja bih rekao da je riječ o jednom stvarno besramnom, licemjernom i neistinitom plakatu. Čudi što dolazi iz organizacije koja je jedina od svih tamo prikazanih, ima službeni dokument kojim štiti pedofile. Rekao bih da je to jedna od stvari sa kojima se ne treba šaliti, niti ih tako olako potezati. Ali s druge strane, sloboda govora znači da svako ima pravo govoriti što želi, a onda to često govori više o njemu nego o onima kojima je to upućeno. Ovo nestručno i uvredljivo mišljenje zgrozilo je javnost, a stanari Botinca, zanimljivo, već su prije njega imali svećenika koji je osuđen zbog skidanja dječje pornografije. A kakav je njegov nasljednik? O njem znamo sve najbolje, a sad dalje ne znam šta bi vam rekla. Svećenik je odgovoran pred Bogom, narodom. Bez rada nema, a oni žive bez rada i omamljuju ovako, znate, ljude, evo. Svećenik Ivica Berdik, koji je postavio ovaj plakat, nije htio stati pred kamere, tvrdi kako za njega u ovom plakatu nema ništa sporno, odnosno da ima, ne bi ga uopće niti postavljao. Tvrdi kako se vodio onom biblijskom da svi oni koji skrenu s Božje putanje zapravo skreću u put zla. I zagrebačke nadbiskupije također nisu htjeli stati pred kamere, rekli su nam također u telefonskom razgovoru kako se ograđuju od ovog plakata, ali da neće ni na koji način sankcionirati niti uputiti pismo prigovora svećeniku Berdiku. Tvrde kako on ima pravo raspolagati sa svojim financijama kako god on želi. Ovo nije prvi put. Ime obitelj je imao sporan plakat koji je aludirao na pedofiliju. Crkva ima puno novaca, očito i manjka savjesti kod nekih ljudi. Svakako da je to štetna pojava. Nadam se da hrvatska javnost, čini mi se po dosadašnjim reakcijama, da hrvatska javnost, bez obzira ko što vjeruje ili ne vjeruje, u to ne ulazim, da je hrvatska javnost dovoljno zrela da osudi takvu stvar, da shvati da su za pedofiliju krivi pedofili i one institucije koje sustavno štite pedofile, poput patrijarhata i crkve. Kako je svećenik ovaj kontroverzan stav o pedofiliji interpretirao iz Biblije, na svakome od vjernika i nevjernika da zaključi po vlastitoj savjesti. Mirna Brekalo, N1 Zagreb. Komplicira se poslovanje Ubera u Hrvatskoj. Carinska uprava je nakon nadzora prošlog tjedna zapljenila 4 vozila jer vozači nisu imali odgovarajuće licence. U Uberu čekaju detaljno objašnjenje, ali usput najavljuju i širenje poslovanja u Hrvatskoj. 4 vozača Ubera prošlog su tjedna ostala bez svojih vozila koji čekaju rasplet na carini na Bregani. Osobe koje su bile predmet nadzora obavljale su taksi prijevoz, a da nisu udovoljavale osnovnom kriteriju za obavljanje taksi prijevoza. To znači da su obavljali djelatnost za koju nisu registrirani sukladno zakonu o sprečavanju obavljanja neregistrirane djelatnosti. Provjerili smo što o svemu kažu u Uberu.
Dakle, carinska uprava zapljenjala je 4 vozila vozača Ubera. Zašto? I dalje istražujemo što se zapravo dogodilo. Zatražili smo sastanak s carinskom upravom, što je prije moguće. Želimo reći da svi vozači Ubera imaju našu podršku, pa će tako i ovaj mali dio vozača u ovom slučaju dobiti sve što je potrebno. Važno je zaznati da svi naši vozači imaju licence za prijevoz ljudi. Iako se tako nagađa, u radio taksiju kažu ne znaju tko je prijavio vozače Ubera carini, no oni zato nagađaju da je Uber krenuo poslovanje s licenciranim taksi vozačima, no dio njih je otišao, pa sada... Rade koji kakvi. Znači, svi oni koji se prijave u Uber, koji imaju auto i dobru volju, mogu raditi za Uber, tipa da otvore neku prijevozničku djelatnost. Tu je očito i problem, jer vozači Ubera prevoze ljude, pa se od njih očekuju i zagrebačke autotaksi licence, koje se nakon odluke Skupštine neće izdavati do 2017. godine. Svi taksisti legalnih grada Zagreba su u ovom popisu ovdje, vidite. Njih ima 1400 negdje cirka i svi oni su tu. Iako su oni normalni, legalni, nemaju se čega plašiti. Nek rade za Uber, ako će ih sad uopće pustiti po mome, Uber bi sad trebalo apsolutno zabraniti. Jer to je meni to liči na zločinačko udruživanje. Kompanija je inače na slične optužbe u svijetu već navikla. Zapravo točno prije lansiranja imali smo konstruktivne razgovore i sa ministarstvima prometa, financija i s predstavnicima grada i za razgovore smo i dalje otvoreni. Raščišćavanje ove situacije će sigurno biti potrebno jer Uber ne odustaje od velikih planova u Hrvatskoj. Najnove statistike pokazuju interes tisuća ljudi diljem zemlje, od Osijeka do Splita i Dubrovnika. To je nevjerojatna podrška, a kako mi ne biramo gradove, već gradovi biraju nas, čini se kako ćemo vrlo brzo morati doći do obale. Uber je dakle došao da ostane, no boravak u Hrvatskoj očito mu neće biti nimalo lak. Antonio Zavada, N1 Zagreb. A u nastavku dnevnika donosimo dijelić adventske atmosfere iz Splita. Ledena atrakcija u Spaladium Areni. Kako se Splićani snalaze na klizaljkama? Američki republikanski kandidati u predsjedničkoj utrci sudjelovali su u debati u američkom Las Vegasu. Devetoro njih izložilo je svoje prijedloge kako bi se suočili s najvećom prijetnjom s kojom se suočava cijeli svijet, terorizmom. Donosimo vam pregled i najbolje trenutke CNN-ove debate. Peta predizborna debata republikanskih kandidata koji su utrci za novog predsjednika Sjedinjenih Država u Las Vegasu započela je sjećanjem na žrtve terorističkog napada u San Bernardinu. Please join me for a moment of silence and remembrance of the San Bernardino victims. A onda je počelo žestoko sučeljavanje. Pitanje nacionalne sigurnosti i rat protiv militanata takozvane Islamske države te prijedlog Donalda Trumpa da zabrani ulazak muslimanima u Sjedinjene Države dominirale su debatom. Donald Trump has done the one single thing you cannot do. Declare war on Islam itself. I am sorry. He does not represent us. Donald Trump is the know-nothing candidate of the 21st century and cannot be our nominee. Unatoč brojnim kritikama svojih stranačkih kolega, Donald Trump i dalje ostaje pri svojim stavovima o muslimanima i izbjegličkoj krizi. Our country is out of control. People are pouring across the southern border. I will build a wall. It'll be a great wall. People will not come in unless they come in legally. Najviše se tijekom debate s Trumpom sukobio ipak njegov stranački kolega Jeb Bush. This is not a serious proposal. In fact, it will push the Muslim world, the Arab world, away from us at a time when we need to re-engage with them to be able to create a strategy to destroy ISIS. Am I talking or are you talking, Jeb? I'm talking right now. I'm talking. You can go back. You're not talking. You interrupted me, Jeb. September 30th, you said it. Are you going to apologize, Jeb? No. You're not going to be able to insult your way to the presidency. That's not going to happen. Publici nisu zaboravili priuštiti pokoji komentar na dosadašnji rad aktualnog američkog predsjednika Baracka Obame. World War III has begun and we have a leader who refuses to identify it and be truthful to the American people. I blame Obama for ISIL, not Bush. I'm tired of beating on Bush. I miss George W. Bush. I wish you were president right now. We wouldn't be in this mess. Ono što je debatu učinilo doista posebnom, trenutak je u kojemu je nastupio možda najpoznatiji kandidat za predsjednika koji dolazi iz redova Netflixove stranke. Nataša Vidaković, N1.
Batman is Frank Underwood. America, I'm only getting started. Saudijski bloger koji je trenutačno u zatvoru zbog navodnog vrijeđanja islama na internetskom forumu dobitnik je najveće evropske nagrade za ljudska prava. Višeminutni pljesak za suprugu Raifa Badavija koja s troje djece živi u Kanadi gdje su dobili politički azil. Raif Badavi bio je dovoljno hrabar da podigne glas i kaže ne njihovom barbarstvu. 31-godišnji Badavi uhićen prije više od 3 godine zbog kritike vjerske politike na blogu Saudijska liberalna mreža. Osuđen je na 10 godina zatvora i 1000 udaraca bićem zbog vrijeđanja islama. Nakon što je u siječnju prvi put dobio 50 udaraca, pošteđen je zbog lošeg zdravstvenog stanja. Njegov slučaj izazvao je val javnih prosvjeda diljem svijeta. Badavi je postao simbol i inspiracija za sve one koji se bore za temeljna ljudska prava u regiji i šire. Prošli tjedan počeo je pak štrajk glađu jer je premješten u zatvor 100 km izvan grada Džede. Njegova supruga kaže kako to znači da je slučaj zaključen. Raif nije kriminalac, on je pisac i čovjek koji slobodno misli, to je sve. Slobodne i prosvjećene ideje smatraju se blasfemijom u ideologiji koju su usvojila arapska društva u kojoj je svaka slobodna misao dekadentna. Saudijska Arabija izabrana u UN-ovo vijeće za ljudska prava. Spremni smo na dijalog o ljudskim pravima, ali reći ćemo ne teroru, nijedan nehumani kazneni sistem neće nas spriječiti da branimo ljudska prava. Nijedna rasprava o sigurnosti, nikakvi ugovori o oružju ili novac od nafte neće nas spriječiti. Schulz je ponovio svoj poziv saudijskom kralju Salmanu da pomiluje Badavija te da ga odmah pusti iz zatvora kako bi se mogao vratiti svoje obitelji. Plaketa nagrade Saharov ostala je sama na praznoj stolici namijenjenoj Raifu Badaviju. Ivana Dragičević, N1. Uljepšati blagdane djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi, pokušaj dviju prijateljica pretvorio se tijekom samo 3 tjedna u masovnu akciju u kojoj su pripremljeni darovi za više od 1500 djece. U ovoj omotnici skrivene su Julijanine želje za božićne darove, baš kao i želje ostalih štićenika Caritasove kuće u Brezovici. Želim slatkiše, neke cipele, trenirku i MP4. I rekla sam mu još da ako se to ne ispuni želje, da neću biti ljuta na njega i da znam da se to ne mora ispuniti. A ispunit će se i to zahvaljujući Mirti i Katarini. One su pokrenule stranicu Božić za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi, na kojoj objavljuju želje djece smještene u domove. Kod djevojaka je to kozmetika, znači određena šminka, puder, sjajlo, maskara, tajce, tražili su papuće, donji veš su tražili, pidžame. I naravno igračke i slatkiši. Na Facebooku je popis darova. Korisnici napišu kojem će djetetu ispuniti želju i potom dar šalju direktno u dom. Krenuli smo sa Osijekom i kad mi ravnateljica reka da ima 110 djece, uhvatila me panika, nisam znala kako ćemo riješiti 110 djece, no međutim evo sad, u ponedjeljak će biti 3 tjedna da je stranica otvorena. Organizirano je poklona za preko 1500 djece. Caritasova kuća za zbrinjavanje djece i odraslih s tjelesnim i mentalnim oštećenjima u Brezovici jedna je od 32 ustanove za koje su zahvaljujući akciji organizirani darovi za djecu. Njima je radosnije kad očekuju ono što si oni požele, ali sve ih veseli zaista jer netko ko možda nije radio i ko ne zna u domu, teško je. Grupa je u 15 djece, znači svako želi neku svoju pažnju, a to je teško svakom dati, baš kod svakog angažirati, jer ipak svako dijete treba roditelja i oca i majku. Katarina i Mirta očekuju odgovore iz još 5 domova. Iznenađene su brzinom reakcije korisnika Facebooka. Iz Splita smo dobili popis od 109 djece i u roku 20 minuta je svako dijete već imalo znači poklon za Božić. A baš je Božić blagdan kojem se djeca u domovima najviše raduju. Puno su okićeni i bor i cijeli dom i to me jako razveseli i ono, baš je super, dođe nam puno ljudi pa se veselimo s njima i u jednom smjeru meni uljepša dan. A njihova nasmijana lica najljepša su zahvala svima koji su im pomogli uljepšati blagdane. Ivana Franić, N1, Zagreb.
Možda Zagreb ima najbolji advent u Evropi, ali ne može se poreći da se Split ne trudi poboljšati svoju blagdansku ponudu. Tako je u Spaladium Areni započela takozvana ledena bajka. Idemo uživo na najveće klizalište u Dalmaciji, gdje je naša Jelena Tešija. Jelena, kakav je odaziv i kakva je atmosfera? Nina, atmosfera je jako dobra i za mojih leđa možemo vidjeti nekolicinu klizača koji uživaju na ledu, pritom se sjajno zabavljaju. Još uvijek nije velik broj klizača, međutim ta brojka će se povećavati s početkom školskih praznika. Prošle godine klizalište je posjetilo 20.000 posjetitelja, pa se organizatori nadaju da će i ove godine opravdati te, kako kažu, respektabilne brojke. Brojna su događanja pripremljena, dnevne animacije na ledu, organizirani su dječji rođendan i doček dječje nove godine, a također je pripremljen i spektakl, musical na klizaljkama za djecu Šuma Striboroba, čime će biti završena ova ledena bajka u Splitu. Tu je također i hokejaški turnir između ekipa Splita, Zadra, Šibenika i Zadra. Svi posjetitelji moći će u ovoj ledenoj bajci uživati do 16. siječnja, a iako prognostičari ne najavljuju hladnu zimu, sigurno je kako zimskih radosti u gradu pod Marjanom neće nedostajati. Bila je ovo naša Jelena Tešija koja nam je pokazala kako to izgleda klizati se u Split. Možemo li možda u Hrvatskoj očekivati adventski snijeg? Saznajmo u vremenskoj prognozi Dorijana Ribarić. Dobro večer. I dalje nam je vrijeme pod utjecajem polja visokog tlaka. Unutrašnjost je bila uglavnom oblačno i maglovito uz ponegdje slabu rosulju. Sunčanije je prevladavalo u višem gorju, a na Jadranu je oblake rastjerala umjerena bura. Frontalni poremećaj zadržavaju se zapadnije od naših krajeva, a čini se da će ova stabilna situacija potrajati i tijekom idućih tjedana. U ovom adventu tako ne očekujemo snježni pokrivač, niti značajnije oborine. U takvim okolnostima iduće noći u kontinentalnim predjelima uglavnom uz maglu i niske oblake, a postoji vjerojatno za slabu rosulju. Pretežno vedro u višem gorju i Dalmaciji, ali i ponegdje na sjevernom Jadranu, tamo gdje izostane sumaglica. U tim područjima će i tijekom dana biti sunčano. Dan će većim dijelom u nizinama biti oblačan, tmuran i maglovit. Ipak kasnije poslije podne očekujemo postupno stanjivanje i izdizanje niske naoblake, prije svega na sjeverozapadu zemlje. Vjetar većinom slab, tek na moru i to u noći i ujutro umjerena, podnove lebita na udare jaka bura, no već tijekom prije podneva u slabljenju. Krajem dana na kopnu razilasku magle doprinijet će ponegdje umjeren jugozapadnjak i jugo. Najniže temperature iduće noći u unutrašnjosti uglavnom oko ili malo ispod nule. Hladno će biti i po kotlinama Istre, Gorskog kotara, Like te Zagore, na Jadranu uglavnom između 5 i 9. Najviše dnevne temperature vrlo slične današnjima, u nizinama oko 3-4 stupnja, a na Jadranu i područjima uz njega između 13 i 17. Idućih dana i dalje stabilno i uglavnom suho, no uz više sunca, osobito u zapadnim krajevima unutrašnjosti. I dalje može biti jutarnje magle, no nešto brže će se izdizati u niske slijevite oblake. Sivilo se pred vikend i početkom vikenda može dulje zadržavati na istoku, no bit će barem kraćih sunčanih razdoblja. U subotu uz prolazno na oblačenje sa sjeverozapada može pasti i koja kap kiše, vjerojatnije u sjevernim i središnjim nizinskim područjima. Na moru temperature bez većih promjena, no na kopnu danju malo toplije, a u nedjelju uz manje oblaka i iznad prosječno toplo za ovo doba godine. Toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri. Pratili ste N1 dnevnik, najnovije vijesti donosimo i na našem portalu n1info.com. Točno u 20 sati pogledajte specijalnu emisiju u povodu 3 mjeseca izbjegličke krize u Hrvatskoj. Gosti Homira Ladišića u studiju N1 televizije bit će Ranko Ostojić. Svakako ostanite uz N1. Doviđenja.